smo nekada, sjećate se možda vi koji ste sa sela, nekad smo imali kod kuće misno odijelo. Mama bi uvijek čuvala najljepše odijelo, postoji nas kopačiće za crkvu, svi. Muškarci su se uvijek ujutro brijali, lijepo sređivali za misu, žene, sve odisalo. Nedjelja je bila ručak svečani, bilo posvećeno misi i obitelji. A danas? Danas u misi dođu, ne znam, je došao trčati u trenjerci, onako, cure napola obučene, ne znam, svašta možete danas u crkvi vidjeti, pogotovo po vjenčanjima i ovim stvarima. Je li tu strahopoštovanje? Jel se može primijetiti da je svečanost u našoj crkvi, da smo se dotjerali za Isusa i duhovno, ali onda pokazujemo izvana? Jer mi znamo, ja ulazim i ljubim ovaj oltar zato što je tu žrtva najveća. Onda se od oltara ne bježi, onda ne moram prije svake misije dolaziti govoriti ljudima, aj molim vas, sklonite se s vrata, priđite bliže oltaru. Jer ja uvijek imam, kad držim duhovne obnove ovdje na DDV-u, ja mislim da je centar događanja dole, jer dole najviše rulje. Bježimo od svetoga, bježimo od doticaja sa svetim i onim najvažnijim mjestom, to je ovo ovdje.